Zašto ne radimo po onome i što znamo, što smo naučili? Nismo svjesni smrti. Ne razmišljamo o smrti. Ne razmišljamo o drugome svijetu, ahiretu. Da razmišljamo o smrti, a poslanik alihi salatu wasalam je rekao: često se sjećajte smrti, često se sjećajte onoga što prekida svaku slast na dunjaluku. Da razmišljamo da nam smrt može doći iznenada. Niko od nas ne poznaje vrijeme svoje smrti. Oma tedri nefsun mada teksibu gada, oma tedri nefsun bi eji erdin temut. Zadnja je sure Lukman. Nijedna duša ne zna šta će sutra zaraditi i nijedna duša ne zna gdje će umrijeti. Došao si 200, 300, 100 kilometara iz svog mjesta ovdje, ja došao još dalje. Možda nam Allah ovdje propiše smrt, niko ne zna. Naši prethodnici kažu kada bi im bilo rečeno sutra ćeš umrijeti, ne bi znali više šta da rade od dobrih djela. Ne bi znali koja djela više da povećaju, jer su imali djela mnogo. Da mi razmišljamo o smrti sa kojom prestaju naša djela, gotovo je. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod imama Muslima, da sva ljudska djela prestaju osim u tri slučaja. Kada umre, osim u tri slučaja. Dobrog djeteta, pa jesmo li odgojili dobru djecu? Da djeca poslije dove za nas. Znanje koje smo iza sebe ostavili. Ako nismo učeni da kupimo knjigu, da kupimo CD, da kupimo i da podijelimo. Jesmo ostavili za sebe kakav hajrat, kakvu trajnu sadaku, pa sve dok to muslimani koriste, da nam se pišu sevapi. Sa smrću prestaju sva djela. وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. I čovjeku ne pripada osim ono što je zaradio. Koliko smo zaradili? Da smo svjesni ahireta, da razmišljamo o ahiretu. Ahiret od samog kabura pa nadalje. Šta će nam doći u naš kabur? Poznat vam je hadis Bera ibn Adiba radijallahu ta'ala, poduži hadis u kojem se spominje uzimanje duše i jednom i drugom, i vjerniku i nevjerniku. Umotavanje u ćefine duše i vjerničke i nevjerničke. Odlazak do nebesa duše i jedne i druge. I ostalo sve što se dešava. I na kraju vraćanje duše, ispitivanje u kaburu i ulazak u kabur dobrog i lošeg djela. Šta će nama ući u kabur? Čovjek u lijepom izgledu sa lijepog mirisa ili drugi? To su sve istine. Allahov poslanik alejhi selam obavijestio nas je o tome. Živite ovdje na zapadu. Imate vjerojatno kuće po Bosni. Možda se čovjek ovdje stisne u nekoliko kvadrata, a tamo gradi vikendicu ili malo veću kuću sa bazenom, sa... Kad ode, makar nakratko, da uživa. Ja Rab, kad umreš, onda je vječnost. Koliko za tu vilu gore radiš i šalješ. Kada su došli Ebu Dardao radijallahu ta'ala u kuću, pa su vidjeli sedlo od konja i vidjeli su preko njega što se prebacio na deka i vidjeli su posudu. Kaže, šta je ovo? Ej, nema ta... Gdje je namještaj? Kaže, u onoj drugoj kući. Gor sam opremao je. Da smo mi svjesni da što više razmišljamo o tim detaljima, zasigurno bismo bolje pripremali svoj ahiret. Odnosno, radili više za ahiret. Na drugom svijetu ahiretu nema veza, nema štela, nema poznanstava. Jedina valuta koja se priznaje jeste iman i dobra djela. Imaš imana, imaš dobrih dijela, peni se. Nemaš, sam si sebi kriv. Zasigurno, dakle, razmišljanje o džennetu, razmišljanje o džehennemu nas postiče da radimo po onome što znamo. Ne možemo raditi ono što ne znamo, normalno, ali de barem ono što smo naučili. Svima su nam dobro poznati jutarnji i večernji zikrovi. Svima nam je dobro poznato koliko vrijedi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim, da su to Allahu dželle vala najdraže riječi. Koliko ih izgovaramo? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Dva rekata duha namaza.
dva rekata noćnog namaza, zadnji ajeti sure Al-Baqare, koliko su vrijedni da se prouče. Zikr la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, stotinu puta u toku dana. U toku dana, pa ustrajavamo li u tome? Da oslobodiš roba, hej, da oslobodiš roba. Znate šta znači osloboditi roba? U hadisu je došlo, ko oslobodi roba, bit će oslobođen od džehennemske vatre. I onoliko koliko učestvuješ u oslobađanju roba, toliko će i tvoje tijelo biti oslobođeno od džehennemske vatre. Vjerujemo li ove hadise? Vjerujemo li ove šerijetske tekstove? Dakle, nasušna potreba da razmišljamo o džennetu i džehennemu što je god moguće više i ahiretu.